Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekciju Matematika za osmi razred. Danas ćemo govoriti o skupu realnih brojeva. Ponovit ćemo sve skupove brojeva koje ste do sada upoznali. Nakon ove video lekcije moći ćete imenovati, opisati i zapisati skupove brojeva koje poznajemo, prikazati njihove odnose Venovim dijagramom, razlikovati racionalne od iracionalnih brojeva, za svaki pojedini skup navesti karakteristične primjere brojeva iz pojedinog skupa i naravno matematičkim jezikom zapisati pripadnost brojeva pojedinom skupu. Pa krenimo. Prvi skup koji ste upoznali je skup prirodnih brojeva. Odnosno, još prije nego što ste krenuli u školu, kad ste učili brojati i možda računati, koristili ste prirodne brojeve. Prisjetite se sada kako smo u petom razredu označili skup prirodnih brojeva. Označili smo ga velikim slovom n. Zašto baš velikim slovom n? Oznaka za skup prirodnih brojeva dolazi od latinske riječi naturalis, što znači prirodan. Dakle, početno slovo te riječi je oznaka za skup prirodnih brojeva. Sjetite se sada koji su to prirodni brojevi i čemu nam oni služe. Ove sličice vam mogu pomoći. Vjerojatno ste odmah krenuli brojati koliko je labuda na prvoj slici, odnosno koliko je vjetrenjača na drugoj. Pa tako je, prirodni brojevi nam služe, odnosno njima, brojimo ili prebrajamo nešto. Koji su to prirodni brojevi? To su 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Kako zapisujemo skup prirodnih brojeva? Zapisujemo ga ovako. Dakle, pomoću skupa, pomoću vitičaste zagrade, u koju smjestimo sve brojeve koje pripadaju tom skupu. Tri točkice znači da tih brojeva ima još, da se nastavljaju, ima ih beskonačno mnogo. Skup prirodnih brojeva možemo prikazati i Venovim dijagramom na sljedeći način. Svakako trebamo i oznaku za skup i u skup navedemo neke prirodne brojeve. 1, 2, 3, 4 i tako dalje, ima ih još beskonačno mnogo. Upoznali ste mnoga svojstva prirodnih brojeva, pa pogledajmo još jedno. Zamislite da nas je netko zatvorio u sobu s prirodnim brojevima. Uzmimo dva prirodna broja i zbrojimo ih. Je li njihov zbroj prirodan broj? Naravno, zbroj dvaju prirodnih brojeva uvijek je prirodan broj. Jesmo li morali izaći po rezultat u neku drugu sobu? Nismo. Dakle, bili smo zatvoreni unutar prirodnih brojeva, kažemo u skupu prirodnih brojeva. Pa evo pogledajmo jedan primjer. 2 plus 3 je 5. Znamo da je 2 prirodan broj, isto tako i 3 je prirodan broj. Vidimo da je i njihov zbroj prirodan broj. Odnosno, kažemo, ako su a i b prirodni brojevi, odnosno bilo koja dva prirodna broja, onda je njihov zbroj također prirodan broj. I kažemo da je zbrajanje zatvoreno u skupu prirodnih brojeva. Vrijedi li svojstvo zatvorenosti za oduzimanje u skupu prirodnih brojeva? Pa znamo da ne vrijedi. Uzmemo li bilo koja dva prirodna broja, njihova razlika neće uvijek biti prirodan broj. Recimo, 1 minus 2, znamo da je to minus 1, a minus 1 nije prirodan broj. Razmislite, vrijedi li svojstvo zatvorenosti za množenje i dijeljenje u skupu prirodnih brojeva. Uzmite jedan primjer i provjerite. Vjerujem da ste svi zaključili da zatvorenost vrijedi za množenje, ali ne i za dijeljenje u skupu prirodnih brojeva. Pogledajmo kako izgledaju prirodni brojevi na brojevnom pravcu. Ovo je njihov prikaz. Vidimo da je najmanji prirodni broj broj 1. Što još vidimo na brojevnom pravcu? Vidimo da svaki prirodni broj ima svog neposrednog sljedbenika, koji je za 1 veći od njega. Isto tako je broj 2. Njegov neposredni sljedbenik je za 1 veći, odnosno broj 3. I tako za svaki prirodni broj. Znamo da ih ima još. Dakle, svaki prirodni broj ima svog neposrednog sljedbenika u skupu n. Pa onda, kako je neposredni sljedbenik
Za jedan veći možemo ga zapisati sa n plus 1 ako je neki prirodni broj označen sa n. Isto tako vidimo da prirodni broj ima i svog neposrednog prethodnika, koji je za jedan manji od njega samog. Imaju li svi prirodni brojevi svog neposrednog prethodnika u skupu prirodnih brojeva? Tako je, nemaju. Tko nema? Nema broj 1, jer njegov neposredni prethodnik znamo da je 0, ali isto tako znamo da 0 nije prirodan broj. Dakle, svi prirodni brojevi osim broja 1 imaju svog neposrednog prethodnika u skupu n. Kako bismo zapisali neposredni prethodnik nekog prirodnog broja, ako je taj prirodan broj n? Umanjili bismo ga za 1 i zbog toga bismo ga zapisali sa n minus 1. I ono što je važno znati je da 0 nije prirodan broj. Mnoge problemske situacije rješavamo brže i jednostavnije pomoću jednadžbi. Mnoge jednadžbe možemo riješiti u skupu prirodnih brojeva, kao na primjer što je ova. 3 plus x jednako je 8. Svi znamo da je rješenje ove jednadžbe broj 5 i znamo da je on prirodan broj. Međutim, možemo li sve jednadžbe riješiti u skupu prirodnih brojeva? Pa pogledajmo sljedeću jednadžbu. 8 plus x jednako je 3. I ovdje znamo da je rješenje jednadžbe broj minus 5, ali isto tako znamo da se on ne nalazi u skupu prirodnih brojeva, odnosno da on nije prirodan broj. Dakle, zaključujemo da nam prirodni brojevi nisu dovoljni za naš svakodnevni život i probleme koje trebamo riješiti. Zbog toga smo morali skup prirodnih brojeva proširiti. I tako dolazimo do skupa Z, skupa cijelih brojeva. Na čega vas podsjećaju ove dvije slike? Tako je, na temperature iznad i ispod nule. Znamo da smo temperature iznad nule označili pozitivnim cijelim brojevima. To su ove temperature, dakle iznad nule, a temperature ispod nule smo označavali negativnim cijelim brojevima. Dakle, ukoliko imamo temperaturu ispod nule, ako je 30 stupnjeva iznad nule, tu temperaturu smo označavali kad nam je jako vruće sa plus 30, dok smo temperaturu ispod nula, recimo minus 30, označavali sa negativnim cijelim brojevima. Uvođenjem negativnih cijelih brojeva i nule dolazimo do skupa cijelih brojeva kojeg označavamo velikim slovom Z. Zašto velikim slovom Z? Oznaka dolazi od njemačke riječi zahl, što znači broj. Dakle, ponovno početno slovo te riječi je oznaka za skup cijelih brojeva. Pa zapišimo, skup cijelih brojeva čine svi negativni cijeli brojevi, minus 3, minus 2, minus 1, naravno ove tri točkice označavaju da ih ima još beskonačno mnogo. Dakle, negativni cijeli brojevi, to su oni ispod nule ili lijevo od nule. Zatim, pozitivni cijeli brojevi, 1, 2, 3 i tako dalje, to su oni iznad nule ili desno od nule. Primijetimo da ovi pozitivni cijeli brojevi su zapravo prirodni brojevi. Dakle, svaki prirodan broj je ujedno i cijeli broj. Odnosno, kažemo da prirodni brojevi čine pozitivan dio skupa cijelih brojeva. Negativni cijeli brojevi čine negativan dio tog skupa. Što je s nulom? Nula nije ni pozitivan ni negativan broj. I skup cijelih brojeva možemo prikazati Venovim dijagramom. Kako smo vidjeli da su prirodni brojevi samo jedan dio skupa cijelih brojeva, prvo prikažemo njih. Dakle, kada prirodnim brojevima dodamo nulu i suprotne brojeve, dakle svakom prirodnom broju njegov suprotan broj, broju 1 minus 1, broju 2 minus 2, broju 3 minus 3 itd., dobivamo skup cijelih brojeva. Kako bismo zapisali ovu činjenicu da je svaki prirodni broj ujedno i cijeli broj?
pa vidimo i kroz Vennov prikaz da je skup prirodnih brojeva podskup skupa cijelih brojeva, odnosno da je svaki prirodan broj ujedno i cijeli broj. Pogledajmo svojstvo zatvorenosti za cijele brojeve. Sada smo zatvoreni u sobi sa cijelim brojevima. Idemo malo računati njima. Zbrojimo dva cijela broja. Odaberite bilo koja dva cijela broja. Je li i njihov zbroj cijeli broj? Pa je. Zbroj dvaju cijelih brojeva uvijek je cijeli broj. Evo ja sam odabrala brojeve minus 2 i 3 i njih zbrojila. Znamo da je minus 2 cijeli broj, ali isto tako i broj 3 je cijeli broj. Njihov zbroj je broj 1, koji je također cijeli broj. Pa matematičkim zapisom možemo zapisati. Ako su a i b cijeli brojevi, dakle bilo koja dva cijela broja, onda je njihov zbroj uvijek cijeli broj, to jest element skupa z. Razmislite, vrijedi li svojstvo zatvorenosti za oduzimanje u skupu cijelih brojeva. Vidjeli smo u skupu prirodnih brojeva nije vrijedilo. A u skupu cijelih brojeva vrijedi. Evo, znači situacija se nešto popravila. Oduzmemo li bilo koja dva cijela broja, dobit ćemo ponovno cijeli broj. Vrijedi li svojstvo zatvorenosti za množenje i dijeljenje u skupu z? Tako je. Za množenje vrijedi, ali još uvijek za dijeljenje ne vrijedi. Podijelimo li bilo koja dva cijela broja, recimo 2 podijelimo sa 3, znamo da taj količnik nije cijeli broj. Prema tome, još uvijek nam nisu sve računske operacije zatvorene u skupu cijelih brojeva. Pogledajmo kako izgledaju cijeli brojevi na brojevnom pravcu. Sjetimo se termometra. Rekli smo pozitivni brojevi su nam iznad nule, a negativni ispod nule. Zamislimo da zarotiramo ovaj termometar i zapravo tako nastaje i brojevni pravac. Uočimo nulu, desno od nule vidimo da su nam pozitivni cijeli brojevi, a lijevo od nule su smješteni negativni cijeli brojevi, pa prikažemo ih na brojevnom pravcu. Evo, ovo je njihov prikaz. Dakle, imamo desno od nule pozitivne cijele brojeve ili skup prirodnih brojeva, a lijevo od nule nam se nalaze negativni cijeli brojevi. Nula, pomoću nje se orijentiramo, ona nije ni pozitivna ni negativna. Pogledajmo ima li svaki cijeli broj svog neposrednog sljedbenika, onog koji je za jedan veći. Pa vidimo da ima. Ima li svog neposrednog prethodnika? Ima. U skupu cijelih brojeva svaki cijeli broj ima svog i neposrednog sljedbenika i neposrednog prethodnika. Pogledajmo što je s jednadžbama. Imamo jednadžbu 2x jednako je 8. Rješenje ove jednadžbe znamo da je broj 4, jer 2x znači 2 puta x. I znamo da je broj 4 cijeli broj. Odnosno, vidimo da bi nam ova jednadžba bila rješiva čak i u skupu prirodnih brojeva. Međutim, jednadžba 8x jednako je 2, znamo da rješenje ove jednadžbe nije cijeli broj, jer je to 1/4, odnosno 0,25 stotinki. Dakle, ni skup cijelih brojeva nam nije dovoljan za rješavanje problema koji možemo susresti. Zbog toga moramo proširiti i ovaj skup. I tako dolazimo do skupa racionalnih brojeva. Zašto na ovoj slici vidimo ravnalo, razne metre, vage, štopericu? Zato što najčešće rezultate raznih mjerenja zapisujemo pomoću racionalnih brojeva. Znamo li kako označavamo skup racionalnih brojeva? Označavamo ga slovom Q ili Q. Zašto baš tim slovom? Naravno, ponovno, početno slovo latinske riječi za količnik, odnosno kvocijent, odnosno omjer. Zašto baš je odabrana ova riječ? Zbog toga
što se svaki racionalni broj upravo može zapisati u tom obliku. Svaki racionalni broj može se zapisati kao količnik dvaju brojeva, odnosno kao razlomak, ili kao omjer nekih dvaju brojeva. Pa kako ćemo zapisati koji su to brojevi racionalni? Zapisat ćemo na sljedeći način. Skup racionalnih brojeva čine svi brojevi, dakle, koji se mogu zapisati u obliku razlomka, a znamo da razlomačka crta znači dijeljenje, dakle ovdje je prikazan količnik brojeva a i b. Takvih da, brojnik našeg razlomka je cijeli broj, a nazivnik je prirodan broj. Sjećate li se zašto ovdje moramo naglasiti da je nazivnik prirodan broj? Tako je, jer ne smijemo dijeliti s nulom, a znamo da u skupu prirodnih brojeva nema nule. Zbog toga moramo nazivnik ograničiti na skup prirodnih brojeva. Kako bismo prikazali skup racionalnih brojeva? Pa ponovno Venovim dijagramom. Dakle, što smo sad rekli? Da u skup racionalnih brojeva pripadaju svi brojevi koji se mogu zapisati u obliku razlomka. Kako im brojnik može biti iz skupa cijelih brojeva, dakle oni mogu biti i pozitivni i negativni racionalni brojevi. Pa evo, na primjer, jedna polovina je racionalan broj. Isto tako i minus 3 sedmine, ali isto tako i 0,45 stotinki. Malo kasnije ćemo reći da se svaki racionalan broj može zapisati u decimalnom zapisu. I ovo je jedan racionalan broj. 0,3 sa točkom, znamo da ta točka označava da se znamenka 3 ponavlja u beskonačnost. Sljedeći broj 6,127, ali i 1, 2 i 7 su znamenke koje se ponavljaju. I tako dalje. Sve su to racionalni brojevi. Pitamo se, a što je s ovim brojevima koje smo upoznali prije skupa racionalnih brojeva? Što je sa svim cijelim brojevima? Odnosno, evo, sa nulom i negativnim cijelim brojevima. Možemo li njih zapisati u obliku razlomka? Znamo da možemo. Nula možemo napisati kao nula jednina, nula polovina, nula trećina, nula četvrtina itd. Minus 1 možemo zapisati kao minus 1 jedninu, minus 2 polovine, minus 3 trećine i tako i svaki ostali, sve ostale negativne cijele brojeve možemo zapisati u obliku razlomka, odnosno količnika, i zbog toga su i oni svi racionalni brojevi. Što je sa prirodnim brojevima? Možemo li njih zapisati u obliku razlomka? Pa možemo, svaki prirodni broj možemo na beskonačno mnogo načina zapisati kao razlomak. Dakle, i prirodni brojevi su racionalni brojevi. Što vidimo iz ovog prikaza Venovim dijagramom? Vidimo da je svaki prirodan broj ujedno i racionalan broj, da je svaki cijeli broj ujedno i racionalan broj. Pa kako ćemo to zapisati matematičkim zapisom? Zapisat ćemo da je skup n podskup skupa z, a on je podskup skupa q. Prisjetimo se kako izgleda decimalni zapis racionalnih brojeva. On može biti konačan ili beskonačan periodičan decimalan broj. Prisjetimo se koji razlomci nam daju konačan decimalan zapis. U prvom redu to su oni razlomci koji u svom nazivniku imaju dekadsku jedinicu. Na primjer, 3 desetine lako zapisujemo kao 0,3 desetinke. Naprimjer, razlomak 1 četvrtinu možemo proširiti tako da u nazivniku ima dekadsku jedinicu 100, proširujemo s brojem 25 i dobili bismo 25 stotina. Ili naprosto možemo podijeliti brojnik nazivnikom. 1 dijelimo sa 4 i dobivamo 0,25 stotinki. Ono što je važno, važno je da pri ovom dijeljenju kod konačnih decimalnih brojeva imamo kraj u dijeljenju. Isto tako je važno da svaki konačan decimalan broj možemo ponovno zapisati u obliku razlomka. Tako, na primjer, 2,61 stotinku zapisujemo kao 261 stotinu. Sad se pitamo
koji će nam to razlomci dati konačan decimalan broj i o čemu to ovisi? Naravno, ovisi o nazivniku. Pa pogledajmo ova dva naša nazivnika, 10 i 4, odnosno njihov rastav na proste faktore. Vidimo da oni u svom rastavu na proste faktore imaju broj 2 i broj 5. Pogledamo li još neke brojeve koji bi nam u nazivniku dali konačan decimalan broj, kao što su 8, 20 i 125, vidimo da oni u svom rastavu na proste faktore imaju samo dvojke, petice ili dvojke i petice. Pogledajmo koji razlomci nam daju beskonačan periodičan decimalan broj. U prvom redu svakako znamo da je to 1/3. Ovdje je karakteristično to što ovakve razlomke ne možemo proširiti da bismo u nazivniku dobili dekadsku jedinicu. Dakle, ovdje ćemo brojni podijeliti nazivnik. Znamo da pri dijeljenju broja 1 brojem 3 u beskonačnost dobivamo 3, 3, 3, 3, dakle 0,3, 3, 3 itd. Znamo da ovom dijeljenju neće biti kraja. I sad ovaj decimalan beskonačan periodičan broj zapisujemo tako da iznad znamenke koja se ponavlja, što je u ovom slučaju 3, stavimo točkicu ili stavimo crtu. Dakle 0,3 gore s točkicom ili sa crtom. To je znak da se znamenka 3 ponavlja u beskonačnost. Možete zaustaviti video i sad pokušati razlomak 6/11 zapisati u decimalnom obliku. Vjerujem da ste svi otkrili kako je to beskonačan periodičan decimalan broj s periodom 5/4. Ovdje nam se dvije znamenke ponavljaju u beskonačnost i to točno u tom redoslijedu. Prvo petica pa četvorka. 5/4. Dakle 0,54, 5/4, 5/4 i tako u beskonačnost. Još jedan razlomak je zanimljiv, odnosno zanimljiv je njegov decimalni zapis. To je razlomak 5/7, pa pokušajte zajedno sa mnom odrediti njegov period. Dakle, dijelimo 5 sa 7. Ono što želimo, to je dakle odrediti period, uočiti pravilnost, odnosno odrediti skup znamenaka koje će se ponavljati. Dakle, dijelimo sve do onog trenutka dok ne uočimo da dolazi do nekakvog ponavljanja. Još uvijek ne vidimo ponavljanje, imamo 4 znamenke, nastavljamo dijeliti, 5. znamenka, dolazimo do znamenke 5 i ostatak nam je 5. I sad uočavamo, ovaj ostatak smo već imali, dakle sad bi slijedilo ponavljanje. Što znači da ovih 6 znamenaka 7, 1, 4, 2, 8, 5 čine period ovog beskonačnog periodičnog decimalnog broja, odnosno da se one sad ponavljaju u beskonačnost, ali točno u ovom redoslijedu. Dakle 0,7, 1, 4, 2, 8, 5. Pa ponovno 7, 1, 4, 2, 8, 5 i tako u beskonačnost. Ovaj beskonačan periodičan decimalan broj zapisujemo tako da stavimo točkicu iznad prve i zadnje znamenke u periodu, to je znak i da se sve između ponavljaju točno u tom redoslijedu, ili iznad znamenaka koje se ponavljaju stavimo crtu. Pitamo se koji razlomci imaju ovakav decimalan zapis, pa primjećujete, to su oni razlomci koji u nazivniku nemaju, u svom rastavu na proste faktore nemaju dvojku niti peticu, ili to su i oni razlomci koji u svom nazivniku u rastavu na proste faktore uz faktor 2 ili 5 imaju još i neki drugi faktor. Ono što je važno za znati je svakako i to da i ovakvi razlomci u svom decimalnom zapisu koji je beskonačan periodičan decimalan broj, odnosno da i takve beskonačne periodične decimalne brojeve možemo ponovno vratiti u zapis razlomkom, odnosno zapisati ih u obliku razlomka, jer rekli smo svaki racionalan broj može se zapisati u obliku razlomka. Pogledajmo što je sa svojstvom zatvorenosti u skupu racionalnih brojeva. Tako je,
Zbroj razlika i umnožak dvaju racionalnih brojeva znamo da je racionalan broj, kao i kvocijent racionalnog i racionalnog broja različitog od nule. Dakle, u skupu racionalnih brojeva zatvorenost vrijedi za sve četiri računske operacije. Pogledajmo kako izgledaju racionalni brojevi na brojevnom pravcu. Ovdje ćemo se usmjeriti samo na dio brojevnog pravca između racionalnih brojeva 1 i 2. Znamo da se između svaka dva racionalna broja nalazi barem još jedan racionalan broj, a to je njihova aritmetička sredina. Tako se između brojeva 1 i 2 nalazi njihova aritmetička sredina, što je 1,5. Zatim između broja 1 i 1,5 desetinki njihova aritmetička sredina. Zatim između ova dva racionalna broja postoji njihova aritmetička sredina i tako dalje. Između svaka dva racionalna broja nalazi se barem još jedan racionalan broj. I sad se pitamo, jesu li na taj način sve točke brojevnog pravca pridružene nekom racionalnom broju? Ukoliko malo povećamo i pogledamo, vidimo da nisu. Dakle, ponovno između bilo koja dva racionalna broja možemo smjestiti barem još jedan racionalan broj. I tako dalje, ponovno između neka dva racionalna broja nalazi se barem još jedan racionalan broj. I tako dalje. Pa što bismo mogli zaključiti? Da je skup racionalnih brojeva gust skup, jer se između svaka dva racionalna broja nalazi barem još jedan racionalan broj. Pa pogledajmo sada to na brojevnom pravcu za više racionalnih brojeva. Dakle, između svaka dva racionalna smjestimo njihovu aritmetičku sredinu, pa opet između svaka dva njihovu aritmetičku sredinu, tako i za ostale, pa između svaka dva ponovno njihova aritmetička sredina i tako dalje. I vidimo doista da je skup racionalnih brojeva gust skup. Pogledajmo sada što je s jednadžbama. Recimo, jednadžba x na kvadrat minus 16 jednako je 0. Znamo da ima dva rješenja. Jedno rješenje je broj 4, a drugo rješenje minus 4. Oba ta broja su racionalni brojevi. Dakle, ovakve jednadžbe bez problema rješavamo u skupu racionalnih brojeva. Pogledajmo drugu jednadžbu, x na kvadrat minus 3 jednako je 0. Vidimo da jedno rješenje ove jednadžbe je korijen iz 3, a drugo rješenje je minus korijen iz 3. Oba ta broja nisu racionalni brojevi, dakle ne možemo sve jednadžbe rješavati u skupu racionalnih brojeva, pa već znate da imamo potrebu za novim skupom brojeva. Znamo da u skupu racionalnih brojeva nije moguće odrediti duljinu dijagonale kvadrata čija je duljina stranice 1. S ovim problemom davno su se susreli Pitagorejci. Naime, oni su tvrdili da je sve moguće izraziti omjerom dvaju brojeva, pa tako i duljinu dijagonale kvadrata u odnosu na duljinu stranice. Rješavajući ovaj problem, dobili su sasvim suprotno. Dobili su da je duljina dijagonale korijen iz 2. Znamo da korijen iz 2 nije moguće zapisati kao razlomak. Pogledajmo njegov decimalni zapis. Vidimo da korijen iz 2 ima beskonačan decimalni zapis, ali u toj beskonačnosti ne možemo pronaći period, odnosno ne možemo uočiti skup znamenaka koji bi se periodično ponavljao. Zbog toga korijen iz 2 nije racionalan broj. Matematičkim zapisom to pišemo ovako. Korijen iz 2 je iracionalan broj. Dakle, i zbog toga moramo uvesti novi skup brojeva, skup i. Dakle, zbog duljine i površine kvadrata, dakle, i svi oni predmeti koji u sebi sadrže kvadrat ili su kvadratnog oblika, imaju ili korijen iz 2 ili korijen iz 3. Isto tako sjetimo se kruga i kružnice gdje ste se upoznali sa brojem pi. Dakle, svi oni su iracionalni brojevi i čine skup iracionalnih brojeva
koju označavamo velikim slovom I. Zašto? Odakle oznaka za skup iracionalnih brojeva? Od početnog slova latinske riječi irrationalis, koji znači nerazuman, odnosno koji nije racionalan. Upravo iz onog razloga jer Pitagorejci dugo nisu mogli vjerovati da doista postoje I takvi brojevi. Vidjeli smo da je njihov decimalan zapis beskonačan, neperiodičan. Pa prikažemo I skup iracionalnih brojeva također Venovim dijagramom I smjestimo u njega neke od iracionalnih brojeva. Pri tome ne zaboravite da nisu svi korijeni iracionalni brojevi, kao što je korijen iz 1, korijen iz 4, korijen iz 9. Znamo da su to redom 1, 2 I 3, odnosno racionalni brojevi. Dakle, zato ćemo smjestiti one korijene za koje smo sigurni da su iracionalni brojevi, odnosno recimo 3 korijena iz 2, minus korijen iz 5, korijen iz 4,1 desetinke itd. Ali isto tako, sjetimo se I broja pi, pogledajmo njegov beskonačan, neperiodičan zapis. Dakle, ni kod njega ne možemo uočiti period, odnosno znamenke koje se ponavljaju. Zbog toga je I korijen I pi iracionalan broj, isto tako 2 pi minus 1 ili 3 četvrtine pi. I tako dalje. Sve su to iracionalni brojevi. Pogledajmo ima li mjesta za njih na brojevnom pravcu. Sjetimo se da je u skupu racionalnih brojeva bila poprilična gužva. Da bismo smjestili korijen iz 2 na brojevni pravac, moramo prvo konstruirati kvadrat duljine stranice 1. Konstruiramo dijagonalu, nacrtajmo dijagonalu I šestarom prenesimo njenu duljinu na brojevni pravac. Tako smo smjestili korijen iz 2 na brojevni pravac. Pogledajmo sada I ostale racionalne brojeve na brojevnom pravcu. Dakle, vidimo ova ružičasta točka nam predstavlja korijen iz 2. Sjetimo se svih onih racionalnih brojeva koje smo smjestili. Dakle, vidimo da I korijen iz 2 je imao svoje mjesto točno među njima. Dakle, bilo je još na brojevnom pravcu I nakon smještanja racionalnih brojeva, nazovimo to nekih rupa, koje nisu, odnosno točaka, koje nisu bile pridružene racionalnim brojevima. Te točke su rezervirane, odnosno te točke su pridružene iracionalnim brojevima. Te kada njih smjestimo na brojevni pravac, svaka točka brojevnog pravca pridružena je racionalnom ili iracionalnom broju. Ovdje vidite prvih 5 decimala korijena iz 2. Ovdje vidite prikaz svih skupova koje smo do sada spomenuli. Skup prirodnih, skup cijeli, skup racionalnih brojeva I skup iracionalnih brojeva. Sve su to brojevi koji nama trebaju u svakodnevnom životu I računanju I zbog toga sve te brojeve zajedno smjestimo u jedan skup koji nazivamo skup realnih brojeva I naravno označavamo ga slovom R koje je početno slovo latinske riječi realis što znači realan, stvaran. Dakle, I jedni I drugi, odnosno racionalni I iracionalni brojevi su stvarni I trebaju nam u svakodnevnom životu. Ako malo pogledamo odnos ovih skupova, vidimo da je skup prirodnih brojeva podskup skupa cijelih brojeva, a skup cijelih brojeva podskup skupa racionalnih brojeva. Što to znači? To znači da je svaki prirodni broj ujedno I cijeli broj, ali da je on ujedno I racionalan broj. Isto tako svaki cijeli broj je ujedno I racionalan broj. Ono što još primjećujemo iz ovog prikaza da racionalni brojevi zajedno, dakle unija sa skupom iracionalnih brojeva, čine skup realnih brojeva. Nastavlja li se ova priča? Ima li još skupova brojeva? Pa pogledajmo. Jednadžbu x na kvadrat plus 1 jednako je 0. Nije moguće riješiti u skupu realnih brojeva I zbog toga se javlja potreba I za nekim novim skupom, ali njega ćete upoznati u srednjoj školi.
Da biste provjerili i uvježbali svoje znanje o skupovima brojeva, pripremila sam vam nekoliko igrica i kvizova kojima možete provjeriti svoje znanje o skupovima realnih brojeva. Dakle, od oznaka do pripadnosti pojedinog broja pojedinom skupu. Dakle, trebate odrediti je li racionalan ili iracionalan, smjestiti ih u veliku četvorku itd. Do ove igre možete doći pomoću poveznice na ekranu ili pomoću QR koda. Do neke sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav!